Cilj predavanja bio je dodatno educirati i upoznati poljoprivrednike sa proizvodnjom najvažnijih krmnih kultura u agroekološkim uslovima u općini Cazin, načinu njihove zaštite od korova te pravilnom izboru hibrida za proljetnu sjetvu. Predavači su bili Dalibor Dončić, konsultant projekta Farma, i Željko Lakić s Poljoprivrednog instituta Banja Luka. Pa ta tematika je dosta kompleksna i naše preporuke uglavnom polaze od toga da moramo danas imati jedan integralan pristup proizvodnji kukuruza, a integralan pristup podrazumijeva da moramo da koristimo sve mjere koje su nam na raspolaganju, što znači agrotehničke mjere u prvom mjeri, zatim u prvom redu, zatim tu sigurno i biološke mjere, a hemijske mjere stavljamo na kraj, i ako smo sve ove mjere pravilno upotrijebili, onda i sa tim hemijskim mjerama, odnosno herbicidima, idemo sa jednim malim dozama koje su i ekonomske prihvatljive za naše poljoprivredne proizvođače, a nikako ne smijemo zaboraviti da te male doze imaju i vrlo mali uticaj na prirodni okoliš i podzemne vode, na što također moramo danas da vodimo računa, jer su to sve izazovi koji stoje ispred nas i koji zahtijeva i Evropska unija i moderno zakonodavstvo, a i dobra poljoprivredna praksa koja danas je zastupljena u Evropi. S obzirom da je vrijeme pripreme i provođenja proljetne sjetve i da je kukuruz dominantna ratarska kultura na ovom području, stručna predavanja i prezentacija hibrida kukuruza poljoprivrednicima će itekako dobro doći. Samir Duranović iz Bužima ovog proljeća planira zasijati od 30 do 35 hektara, a ističe da su stalne edukacije neophodne želili se ostvariti dobri rezultati u poljoprivredi. On trenutno ima 85 grla stoke, a dnevno proizvodi od 1000 do 1100 litara mlijeka. Svaka edukacija je bitna kad je u pitanju sjetva proljetna, naravno kad je u pitanju kukuruz, kod nas je kukuruz, ajde da kažemo, glavna kultura. Ona je jako bitna jer ljudi tretiraju, ne znam, pita ovog onog šta ja znam, ipak kad to stručnjaci prezentiraju, kad kažu to je puno drukčije i puno je bolje u smislu sa ekonomskog stajališta, a i naravno sa ovoga u smislu, znači, jedne žetve. Znači, ne možete, bespotrebno je da tretirate lumaks ukoliko ne očekujete kišu, a isto tako je bespotrebno je da tretirate neki folijarni herbicid ukoliko očekujete kišu. Znači, ljudi, nisam ja siguran baš da ljudi to prate i da dobro slušaju, iako bi jako trebali da obrate pažnju kada je taj dio u pitanju. U strukturi ovogodišnje proljetne sjetve na području općine Cazin kukuruz će zauzeti važno mjesto, ističe Zuhad Počić, predstavnik općinske službe za razvoj i poduzetništvo. Ono što je općina Cazin obećala svojim poljoprivrednim proizvođačima za ovu godinu i narednih godina je stručna edukacija i stručne usluge u poljoprivredi. Dokaz je i danas održano predavanje na temu adekvatnom zaštitom i tehnologijom do veće krmnih kultura, do veće proizvodnje mlijeka. Odazvalo se veći broj poljoprivrednih proizvođača, što je opšte poznato za područje općine Cazin, ili na području općine Cazin imamo velik broj proizvođača mlijeka. Ono što valja naglasiti za proizvođače mlijeka da je općina Cazin prije dan izvršila i uplate općinskih poticaja za proizvođača mlijeka. S obzirom da je uz izbor sorte zaštita od bolesti i korova ključan faktor u proizvodnji krmnih kultura, ovakva stručna predavanja jako su značajna za svakog poljoprivrednika, stoga je interesovanje za njih dosta veliko, a posjećenost dobra.